goleme dine, što ih, kao kakav umjetnik, vjetar neumorno gradi, nanoseći pjesak preko pustopoljina jugozapadne Afrike. Suho i bezvodno područje, iz zraka izgleda kao pješčano more, s nebrojenim dinama nalik na valove. Ovo je jedno od najpustijih mjesta na svijetu. Nekoliko mi je prijatelja prije polaska u Namibiju govorilo kako je to najljepša afrička država. Ali gledajući pusta prostranstva, na prvi pogled mi se činilo da sam se našao usred golemog praznog prostora, daleko od svega što poznajem, u zemlji bez igdje ičega. Međutim, svakim sam novim danom, boraveći u ovim pustošima, otkrivao novu ljepotu i bogatstvo života kakav nisam očekivao. Namibije nakon Atakame najstarija pustinja na svijetu. A znanstvenici tvrde da ovako sušni uvjeti u njoj vladaju najmanje 55 milijuna godina. Glavni uzrok takvoj suši oštar suhi zrak koji rashlađuje Benguelska struja što prolazi duž zapadne obale Južne Afrike. Ime Namib na jeziku naroda Nama znači beskrajna suha pustoš, što odgovara veličini i biti ovog područja. Namib se proteže oko 1600 km uzduž obale Atlantskog oceana, a od istoka prema zapadu širina joj varira između 50 i 160 km. Po ovoj pustinji država Namibija dobila ime, nakon što se 1990. odcijepila od Južnoafričke unije i stekla neovisnost. Namibija je čudesna zemlja, prepuna beskonačnih obojnih pješčanih dina, savana i slikovitih stijena, a samo je na izgled beživotna. Na sreću, u tim pustinskim predjelima ipak žive ljudi, te mnoge životinske i biljne vrste koji su način života prilagodile surovoj klimi. Brojni pustinski slonovi, antilope, divlje mačke, žirafe, divlji psi, crni nosorozi te antilope puku, unatoč ugroženosti od lovokradica, još lutaju prostranstvima Namiba i Kalaharija. Namibija je jedna od najrijeđe naseljenih zemalja svijeta. U njoj žive prosječno 2,2 stanovnika po četvornom kilometru. Površinom je dvostruko veća od Njemačke, a ima samo 1.600.000 stanovnika. Više ih u ovoj suhoj zemlji ne bi moglo preživjeti, jer se njezinim golemim prostranstvima pružaju pustinje, polupustinje i savane, a izvori pitke vode rijetki su. Thank you.
Gotovo polovicu stanovnika Namibije čine pripadnici naroda Ovambo. U zemlji žive velike skupine Nama i Bušmana. Službeni je jezik engleski, ali većina crnaca govori Ovambo, dok bijelci govore njemački ili Afrikaans, kojim se služi blizu 6 milijuna ljudi u Južnoj Africi. Malo je mirnih zaljeva uzduž namibijske obale kao što je svako punt. U tom su zaljevu njemački kolonizatori još 1892. godine utemeljili istoimeni grad. Svako punt je nakon toga postao glavna izvozno-uvozna luka za cijelo područje njemačke jugozapadne afričke kolonije. Odavde se najbolje može upoznati jedna od najzloglasnijih obala na svijetu, obala Kostura. Portugalski pomorci ovo su područje zvali obala Pakla. Još davne, 1859. švedski istraživač i prirodoslovac Charles John Anderson posjetio je obalu Kostura i zapisao: "Obuzela me strepnja, gotovo strah. Bolje bi bilo umrijeti nego biti prognan u ovakvu zemlju." Brodovi koji bi se približili ovoj obali obično bi nastradali zbog opasnih protustruja, snažnih vjetrova, iznenadne magle i podvodnih grebena. Postoje priče o ljudima koji su se nakon brodoloma uspjeli dovući do obale, ali tamo ih je dočekalo more uzavrelog pijeska. Godine 1943. nađeno je 12 ljudskih kostura. U blizini je pronađena poruka: "Nastavljam prema rijeci 60 milja sjeverno. Ako itko ovo nađe i krene za mnom, Bog će mu pomoći." Poruka je bila napisana još 1860. godine, ali do danas nije otkriven uzrok tragedije niti identitet žrtava. U posljednje vrijeme, zahvaljujući suvremenoj satelitskoj navigaciji, nesreća je znatno manje, ali još se mogu vidjeti olupine brodova i po 50 metara daleko na obali, jer pustinja lagano klizi prema moru. Nakon prelaska planinskog prevoja Gandberg u planinama Homas Hochland stižemo u srce namibijske pustoši, među spektakularne pješčane dine. Najviša doseže visinu od 325 metara, a često joj oblik mijenjaju vjetrovi koji pušu iz različitih smjerova. Smatra se da je ovaj pjesak najprije u more nanijela narančasta rijeka, ali su ga morske struje i valovi vratili na obalu, s kojega vjetar milijunima godina raznosi po unutrašnjosti Namibije. Vjetar neprestano mijenja oblik pustinskih dina Namiba, raznoseći zrnca pjeska u spadine sve do oštrih pješčanih grebena. Penjanje na vrh nekih dina poprilično je naporno, jer stopala neravnomjerno upadaju u pijesak koji se povremeno osipa. Među golemim dinama formiralo se slano korito Sossus Flei.
Na afrikanskom jeziku vlej znači pličina koja se vodom napuni jedino za obilnih kiša koje su ovdje rijetke. U jednom od rijetkih kišnih razdoblja, voda iz Sosus Vleja poteče usred ravne pustopoljine i utječe u kanjon Sesrijem, koji milijunima godina dube vode koje se slijevaju s obližnjih planina na Ukluft. Sesrijem na afrikanskom jeziku znači šest pojasa, a ime su mu dali prvi bijeli doseljenici, koji su morali spojiti šest vrpci od oriksove kože, kako bi na pogodnom mjestu, vezanom posudom, mogli zahvatiti vodu. U ovom kanjonu dubokom 30 metara i više od kilometar dugom, unatoč suši, gotovo uvijek ima vode. Putujemo prema unutrašnjosti Namibije do područja Damaraland, na oko beskonačne visoravni koja je nazvana po narodu Damara. Tim krajem dominira granitna gromada Špitskop, najpoznatija planina u Namibiji i nekadašnji dom Bušmana. Ova planina, visoka 1784 metra, vjerojatno je najčešće fotografirani predjel Namibije. Zovu ga namibijski Matterhorn. Planina je idealno mjesto za zahtjevnije pješačke ture i planinarenje. Jedno mjesto na planini zove se Bušmanski raj. Tu su ljudi živjeli još u kamenom dobu, o čemu svjedoči čak 2500 crteža na zidovima špilja nekadašnjeg staništa, prema svemu sudeći drevnih Bušmana. Crteži uglavnom prikazuju životinje, muškarce u lovu, žene kako skupljaju plodove i slično. Ovaj granitni masiv, dio planina Erongo, nastao je zbog aktivnosti velikog vulkana prije 100 milijuna godina. Oblici granitnih stijena čudesni su i čini mi se kao da ih je neka davna sila u igri zaboravila. Thank you.
Sjeverno od pustinja Namibije i Kalahari koje su ostale iza nas, proteže se jedan od najvećih prirodnih rezervata u Africi, Nacionalni park Etosha. To u prijevodu znači zemlja suhe vode ili veliko bijelo mjesto. Od 1960. godine park je, radi preraspodjele zemlje, izgubio 80% svoje površine. Danas on zauzima područje gotovo kao polovica Hrvatske, od čega je 3/4 površine isušeno jezero oko kojeg živi 114 vrsta divljih životinja, 340 vrsta ptica, 110 vrsta reptila i jedna vrsta ribe. Najveći dio parka zauzima slana pustinja, duga oko 130 km i oko 50 km široka. Pustinja je većinom suha, ali za vrijeme ljeta može se napuniti vodom, što privlači jata plamenaca. U sušnoj sezoni vjetar diže slanu prašinu i raznosi je preko zemlje sve do Atlantskog oceana. Etosha je dio bazena Kalahari, koji se formirao prije 1000 milijuna godina. Ova pusta bijela ravan od soli i pjeskovite gline korito je nekadašnjeg jezera, koje se punilo vodom rijeke Kunene, ali se prije nekoliko tisuća godina tok rijeke promijenio, pa je jezero presušilo. Lokalna legenda govori o nastanku ovog suhog jezera. Navodno je nekoć davno obližnje selo bilo opljačkano, pri čemu su svi osim žena nastradali. Jedna je žena bila toliko ožalošćena pogibijom svoje obitelji da je plakala sve dok njezine suze nisu formirale veliko jezero. Kada je jezero nakon toga presušilo, ništa nije ostalo osim velikog bijelog korita. Kad je početkom 20. stoljeća ovo područje bilo proglašeno nacionalnim parkom, zauzimalo je površinu 100.000 četvornih kilometara i bio je to najveći rezervat na svijetu. Ali je 1960. godine zbog političkih pritisaka i potreba zemljoposjednika za zemljom park sveden na četvrtinu prvotne površine. Životinje uglavnom borave uz izvore, kojih na sreću još ima, a na nekim su mjestima napravljena umjetna jezerca kao pojila. Ponekad se ta mjesta čine kao prizor iz biblijske priče o Noinoj arci. Sve moguće vrste divljih životinja dođu tu utažiti žeć. Kao po nekom rasporedu, slonovi dolaze u krdima kad ih je volja, žirafe i nosorozi također, a one opreznije kao što su zebre, jeleni i antilope posljednje su. Stalno su u blizini, pod nekim osamljenim stablom, pustinski lavovi, koji kad su siti, uglavnom spavaju. Život ovih pustinskih lavova uvelike se razlikuje od života srodnika stravnatih ravnica Serengetija u Keniji i Tanzaniji. Ovi su lavovi naučili tjednima izdržati bez vode, a često moraju preživjeti hraneći se nojevima i dipkobrazima. Iako članovi čopora nisu uvijek zajedno, njihove su veze snažne i često se održavaju na daljinu, slično kao u ljudskoj obitelji. Sve životinje iz pustih predjela Namiba i Kalaharija bojom se razlikuju od onih iz ekvatorijalnih savana. Boja je ovdje prilagođena sivom pustinskom krajoliku.
Oko jezera živi velik broj pustinskih slonova, čiji se broj drastično smanjio tijekom rata u Angoli 1980-ih. Ubijali su ih zbog bjelokosti, koje su mijenjali za oružje. Jedan dio tih slonova preselio se u Namibiju. Pustinski slonovi, slično kao i druge životinje, na ovim su područjima vjerojatno živjeli i prije širenja pustinje. Tijekom vremena, oni su se prilagođavali surovim uvjetima života. Svim se silama bore da u ovom nemilosrdnom okolišu održe mladunčad na životu. Spuštaju se niz pješčane dine, uspinju na planine i prelaze veće udaljenosti od svih životinja u Africi. Kako hrane i vode ima malo i raštrkane su, ovi slonovi pamte velik broj mjesta na kojima se mogu nahraniti i napojiti. Najuzbudljiviji prizori životinskog ponašanja događaju se noću, kad se skupljaju oko rijetkih pojila. Gotovo sve životinje po mraku su opuštenije nego na dnevnom svjetlu. Koristeći mogućnost noćnog snimanja, mogli smo ih dugo promatrati i uživati kao u kakvoj predstavi. Ekspozicija kamere i noćno svjetlo ovom je prizoru davalo mističnu ljepotu. Činilo mi se da prisustvujem prizoru života na zemlji kakav je nekada bio.
Put nas je iz nacionalnog parka Toša doveo u Kwakland, do mjesta Opuwo, na sjeveru Namibije, u blizini kojega živi nekoliko plemena naroda Himba. U Kwakolandu živi oko 6000 Himba. Naš je vozač tvrdio da ima prijateljicu rođenu Himbu koja radi u Opuwu i ona nas, ako smo voljni, može odvesti do svoje obitelji negdje u pustari prema granici s Angolom. Za uzvrat Himbama moramo donijeti darove koji će njima biti korisni predmeti. Novac je isključen. Ovaj gostoljubiv narod usko je povezan s narodom Herero. Govore isti jezik. Himbe su pastiri koji uglavnom uzgajaju goveda i koze. Oni svoja stada svaku sezonu sele na mjesta gdje ima vode. Žive polunomadski. Susret s pripadnicima ovoga plemena doživljaj je koji nas vraća stoljeća unatrag. Himbe, unatoč utjecajima misionara i službenih vlasti, i dalje žive polunomadski, uspješno se odupirući nadiranju zapadne civilizacije. Žene hodaju polugole, a tijelo mažu mješavinom loja, pepela i crvene zemlje. To im pomaže očuvati ljepotu i u poznim godinama. Prema njihovim običajima, poglavica može imati samo 6 žena. Najveća zanimljivost vezana uz Himbe je to da se nikada tijekom svog života ne peru, ali se zato žene rado namirišu, zapravo nadime, domaćim parfemima koje same proizvode. Vodu rabe samo za piće. Ovaj narod jedan je od rijetkih koji stoljećima nije mnogo promijenio način života, iako je prošao mnoge izazove. Kada je 80. godina Namibiju pogodila velika suša i rat, izgledalo je da će uništiti izvornu kulturu Himba. Gotovo 90% stoke, od koje isključivo žive, uginulo je. Neke su se obitelji iselile u Angolu, a mnogi su radi preživljavanja bili prisiljeni otići u Južnoafričku vojsku i boriti se protiv gerilaca koji su tražili neovisnost Namibije. U nemogućnosti da se prehrane, neki su se preselili u gradić Opuwo, gdje su prosili hranu i stanovali na prašnjavim ulicama. Svejedno, gotovo 50.000 Himba u cijeloj Africi, zahvaljujući snalažljivosti, još živi od stoke. Ali i dalje je, relativno malen Himba narod, kao i sve na ovom svijetu, izložen brzim promjenama.
Doduše, još uvijek se odijevaju uglavnom tradicionalno, žene hodaju obnažene, ali sada imaju pravo glasa i šalju djecu u školu. A bogatstvo im više nije samo u stoci, nego i u novcu. Unatoč uvriježenom mišljenju kako bi ovaj narod trebalo civilizirati u zapadnjačkom stilu, sretan sam što se to do sada nije dogodilo. Različitost kultura bogatstvo je koje smo u drugim krajevima svijeta svojim neznanjem i bahatošću nepovratno izgubili. Sretan sam što postoje ovakva mjesta na svijetu i što se svijest o njihovom očuvanju širi. Ma kako ona nama pusta i daleka izgledala.